Ja predlagatelja da nam pročita jedinstvenu deklaraciju. Dobro večer svima. Dakle, nakon kratke pauze, svi klubovi vijećnika su se složili sa novim tekstom deklaracije u kojeg je unesen amandman i kao takav u cijelosti je prihvaćen. Sad ćemo pročitati cijeli integralni tekst deklaracije. Dakle, temelje članka 32 statuta grada Dubrovnika, članka 47 poslovnika gradskog vijeća grada Dubrovnika, a ponukan je netransparentnim nastojanjem realizacije hidroenergetskog objekta na rijeci Ombli, na sjednici održanoj 18. svibnja 2015. godine gradsko vijeće grada Dubrovnika donijelo je sljedeći dokument. Deklaracija protiv projekta izgradnje hidroelektrane Ombla na području značajnog krajobraza rijeke Dubrovačke. Gradsko vijeće u cijelosti podržava mišljenje Državnog zavoda za zaštitu prirode u postupku glavne ocjene prihvatljivosti za ekološku mrežu za zahvat hidroelektrana Ombla od 20. travnja 2015. godine. Da nije moguće isključiti značajne negativne utjecaje na ciljeve očuvanja i cjelovitost područja ekološke mreže. Zbog čega također smatraju da je predmetni zahvat u prostoru potrebno odbiti. Drugo, gradsko vijeće ističe da studija utjecaja na okoliš za zahvat izgradnje HE Ombla, za koju je rješenje o prihvatljivosti zahvata u prostoru doneseno još 1999. godine temelje nedostatne i osporavane studije utjecaja na okoliš, koja je sada dopunjavana ili djelomično usklađivana. U cijelosti nije sukladna važećoj zakonskoj regulativi Republike Hrvatske i direktivama EU-a u oblasti zaštite okoliša i zaštite prirode. Posebno se ističe da za projekt izgradnje HE Ombla nije nikad proveden postupak strateške procjene utjecaja na okoliš, a nije niti proveden postupak ocjene prekograničnog utjecaja planiranog zahvata u jedinstvenom geomorfološkom sustavu Dinarskog krša, koji obuhvaća i prostor Špilje Vjetrenica u BiH, sukladno ESPO konvenciji o prekograničnom utjecaju na okoliš, a koji su potpisnici obje susjedne države. Nadalje, gradsko vijeće ističe da je predmetni zahvat planiran u prostoru zaštićenog značajnog krajobraza rijeke Dubrovačke sukladno Zakonu o zaštiti prirode, kao i u prostoru kontaktne zone zaštićene povijesne cjeline grada, upisane na listu svjetske kulturne baštine. Još 1979. godine, za što je bilo potrebno provesti i procjenu utjecaja planiranog zahvata na istu, a što nije provedeno. Nije dostatno, niti na odgovarajući način, vrednovan osnovni prirodni resurs ovog područja i utjecaj na njega, dakle sami izvor. Rijeka Dubrovačka, vodni resurs, izvor vodopskrbe, ne samo grada Dubrovnika, već i šireg područja Dubrovačko-neretvanske županije. Razlog je nastanku i opstanku naselja Dubrovnik, te razlog širenja Dubrovnika izvan gradskih zidina od 15. stoljeća pa nadalje, izgradnjom poznatih ljetikovaca Dubrovačke lastele u rijeci Dubrovačkoj. Ono što posebno ističemo, a nije uzeto u obzir, činjenica je da se taj eksperimentalni zahvat planira unutar samog grada Dubrovnika, pored stabilnih zona rijeke Dubrovačke, sa sadašnjih 15 i planiranih 15-20 tisuća stanovnika, gospodarskih subjekata, AC Marine Dubrovnik, Luke Dubrovnik i drugih turističkih kapaciteta, te nije utvrđen mogući utjecaj i rizik na njih. Gradsko vijeće ističe da kod planiranja ovog zahvata nije dovoljno uzeta u obzir ni visoka seizmičnost ovog prostora, te pojavnost katastrofalnih potresa i rizika, ne samo po okoliš i prirodu, nego primarno za stanovništvo i gospodarstvo ovog područja na udaljenosti svega 100 metara zračne linije. Nadalje, nisu na odgovarajući način uzeti obzir ni hidrogeološke značajke ovog krškog prostora s brojnim vodotocima i poznatim klizištima, koja su bitno utjecala na položaj i organizaciju naselja u rijeci Dubrovačkoj, a koji su dodatni rizik ovog zahvata. Gradsko vijeće u cijelosti podržava i mišljenje neovisnih stručnjaka koji su suradili s projektnim birovom Split, kojeg je naručila Europska banka za obnovu i razvoj 2011. godine, da se radi o eksperimentalnom projektu sa visokim rizikom da projekt ne uspije se ostvariti svoje ciljeve, te da ne radi kako je planirano ili da bude zablokiran tijekom izgradnje, te će uloženi novac biti bespotrebno utrošen. Dakle, ovo su citati. Slijedom navedenoga, pridržujemo se mišljenju stručnih tijela na nacionalnoj razini, nezavisnih stručnjaka i građana grada Dubrovnika da je ovaj eksperimentalni zahvat visokog rizika ne samo za prirodu i okoliš u cjelini, uključujući i graditeljsko nasljeđe, nego i primarno za stanovništvo i gospodarstvo grada Dubrovnika, od čega je potrebno u potpunosti odbiti. I na kraju zaključno, ovom se deklaracijom pod A potvrđuje određenje grada Dubrovnika, usvojeno deklaracijom o položaju i regionalnom statusu grada Dubrovnika, da kao jedan od svojih strateških regionalnih interesa na krajnjem jugu Hrvatske osigura održivi razvoj, očuva bogatu kulturnu baštinu Dubrovnika kao i cijele županije.
Nadalje, okoliš i prirodne ljepote kao temelj turizma, gospodarstva i u cjelini kao i kvalitetu življenja uopće. Pod B, prepoznaje zabrinutost i protivljenje lokalnog stanovništva realizaciji samog projekta, među ostalim, zabrinutosti da bi radovi na izgradnji HE-OMBA mogli rezultirati ugrožavanjem opskrbe Dubrovnika pitkom vodom, kao i ugrožavanjem života imovine stanovnika same rijeke Dubrovačke. Uvažava se pod C, uvažava se mišljenje stručne javnosti u izgradnji HE-OMBA kao ekološki neprihvatljivom, ekonomski neisplativom i potencijalno opasnom eksperimentu. Pod D, čuva iznimna prirodna vrijednost rijeke Omble i zaštićenog krajolika rijeke Dubrovačke, koja je potvrđena posebnim prirodoslovnim i speleološkim istraživanjem. Pod E, podsjeća na povijest važnost rijeke Omble i njenog krajolika, kao i na kontinuitet nastojanja da se sačuva na njeno biološko i kulturno-povijesno nasljeđe, zbog čega je 19. prosinca 1964. godine područje same rijeke stavljeno pod zaštitu. I pod F naglašava da je pitanje opskrbe Dubrovnika pitkom vodom odvojeno i neovisno o realizaciji projekta hidroelektrana Ombla, što se potvrđuje činjenicom da su grad Dubrovnik i javno poduzeće Vodovod Dubrovnik d.o.o. započeli sa apliciranjem na fondove EU s projektom izgradnje pročišćivača vode, koji se planira realizirati na drugoj lokaciji i sa bitno drukčijim tehničkim rješenjem od onoga kakav je predviđen planovima izgradnje HE-OMBA. Imajući sve rečeno u vidu, Gradsko vijeće grada Dubrovnika poziva nadležne institucije, a prije svega Ministarstvo zaštite okoliša i prirode, da uzme u obzir navedene činjenice, poštuje strateško određenje razvoja grada Dubrovnika, te na adekvatan način adresiraju zabrinutost lokalne, zainteresirane i stručne javnosti, poništenje rješenja o prihvatljivosti zahvata za okoliš od 30. studenoga 1999. godine pod određenom klasom i brojem i odustanu od ovog po svim pokazateljima štetnog i neisplativog projekta. Hvala. Zahvaljujem. Napomenuo bih da je amandman grupe birača Srđe grad u potpunosti ukomponiran u ovaj prijedlog, te o njemu nije potrebno dodatno glasati, nego glasamo o ovom cjelovitom prijedlogu. Stoga stavljam deklaraciju protiv izgradnje hidroelektrane Omble na glasanje, uz napomenu da ćemo ovu deklaraciju poslati i Hrvatskoj elektroprivredi i Ministarstvu gospodarstva. Tko je za? Da li netko ima protiv? Suzdržan nema. Zahvaljujem i zaključujem da smo jednoglasno usvojili deklaraciju protiv izgradnje hidroelektrane Ombla. Ne može, ne. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda, a to je prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća o dosadašnjem tijeku kandidature Dubrovnika za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine. Pozivam zamjenicu gradonačelnika.